Tačno je da je avion preleteo sa ovog aerodroma u toku izvršavanja redovnog zadatka. Kapetan prve klase Perešin je nakon 40 minuta leta preleteo na Klagenfurt, tamo sleteo i po našim saznanjima zatražio politički azil. Spektakularni bijeg armijskim migom bio je tih dana u središtu zanimanja svjetskih i domaćih medija. Ovo je jugoslavenski vojni zrakoplov MiG-21 koji se od danas prije podne nalazi u zračnoj luci u Klagenfurtu. Tim zrakoplovom Savezne vojske Jugoslavije ovaj 33-godišnji pilot hrvatske nacionalnosti pobjegao je u Korušku. Rudolf Perešin rodio se u ožujku 1958. godine u Jakšincu, selu na Zagorskom bregu iznad Gornje Stubice. Poslije završene osnovne škole na nagovor prijatelja upisuje zrakoplovnu gimnaziju Maršal Tito u Mostaru. Zrakoplovstvo tada postaje njegova ljubav i odlučuje se za poziv pilota. Kao jedan od najboljih 1981. godine odlazi na preobuku na nadzvučni avion MiG-21, a godinu dana poslije sa suprugom Ljerkom seli se u Bihać. Početkom rata u Sloveniji počela se mijenjati i Rudolfova slika avijacije. Kao jednom od malobrojnih pilota Hrvata sve mu se manje vjerovalo, a letovi su stizali na kapaljku. Dakle, mi smo već bili spremni jednostavno za odlazak, samo je bilo pitanje kako i kada. Jer Rudi nikako nije htio otići, on je to znao reći podvijeno krepa. On je rekao da on neće sebe spremiti i otići kao da nikad tu nije bio i kada ništa nije radio. On je rekao oni će to morat dobro osjetiti. Česte odlaske u rodno Zagorje, supruga Ljerka znala iskoristiti za susrete s raznim ljudima iz Zbora narodne garde. Jednom prilikom predloženo je da Rudolf preleti zrakoplovom u Hrvatsku. I onda sam se vratila u Bihać i naravno da sam Rudiju sve ispričala šta je ovdje želja, šta bi bilo dobro da se napravi malo, ako zbog ničeg drugog, a onda za podizanje morala tadašnjem Zboru narodne garde. Za njegove namjere, osim najužeg kruga ljudi u ZNG-u i supruge Ljerke, nitko nije znao. Iako su letovi bili rijetki, jedan rutinski let izviđanja povlačenja jedinica JNA i Slovenije činio se kao prava prilika. Rudijeva priča, dakle ja tad nisam bila, njegova priča je bila da je tad je pio kavu i da je rekao to je zadnja kava. U glavi se pozdravio sa svima. Kada je krenuo prema zrakoplovu, znao je da se više nikad neće vratiti. Kad je on došao negdje tu iznad Zagreba, onda su htjeli iz Bihaća poslati drugoga, još jednog da budu kao pratnji. Međutim, on je tad javio da nisu ti meteo uvjeti, dakle vrijeme da nije povoljno i da nema potrebe da dolazi drugi, nego da će on sam napraviti samo tu rutu zaokreta i vratit će se. Međutim, vrijeme je bilo odlično i dakle tad je išao nad Slovenijom. Slovenci su tad pucali po njemu, u Zagrebu je taj dan bila uzbuna. I ja sam to popodne došla kući, vratila sam se iz Zagreba i tamo ulazila sam u kuću kad je zvonio telefon. I ja sam projurila pored mame. Prva nekako javila sam se na telefon i on se kaže ja sam ovdje, vadite me kako znate. Dakle, u Austriji. Iako je to dugo vremena bila tajna, Rudolf je u Austriji ostao tek 4 dana. Bili su vrlo, vrlo korektni prema njemu. Oni su čak očekivali, kaže da je prvo pitanje bilo, da li vas ima još. Oni su očekivali da je vjerojatno više ljudi. Međutim, tad je on rekao da je sam i tad je rekao onu poznatu rečenicu, ja sam Hrvat, neću pucati na hrvatski narod. Rudolf Perešin pridružio se odmah Zboru narodne garde, a nakon osnivanja prve lovačke eskadrile Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, postaje njezinim prvim zapovjednikom. Bojnik Anto Grgić Rudolfa je upoznao još 1989. u Bihaću. Nakon napuštanja JNA zajedno rade na osnivanju Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Prva lovačka eskadrila u kojoj su obojica sudjelovala izvršila je na stotine preleta i akcija. Tako je bilo i 2. svibnja 1995. drugog dana akcije Bljesak. To se dogodilo ujutro rano. Osobno sam se nalazio na rubu piste. Ja još jedan kolega. Kad je Perešin poletio u tu svoju zadnju akciju, čekali smo ga. Drugi avioni su sletili, jedan je nedostajao. U tom trenutku nisam znao ko nedostaje.
Jednu pola sata sam još bio tamo u travi, čekao avion. Kad sam procijenio da više nema goriva, da je isteklo vrijeme povratka aviona, bilo mi jasno da se jedan nije vratio. Tad su mi došli na posao reći, s tim da su mi rekli da je viđeno taj bljesak, to je evo, tako nekakva koincidencija i akcija, bljesak i bljesak, dakle kad se katapultira, kad se izbaci pilot. Sve do vraćanja posmrtnih ostataka prilikom razmjene u kolovozu 1997. Ljerka je vjerovala da je Rudi živ. Nikada, kaže, nije doznala pravu istinu o stradanju svojega supruga. Franjo Klus, Rudi Čajevac, sva djeca, dok sam ja bio dijete, znao sam ko su oni bili, učili smo iz udžbenika, svako dijete znalo. Za žalost, današnja djeca nisu čula za Rudolfa Perešina. I tako se na osebujan način obistinila i rečenica koju je Rudolf Perešin znao često govoriti. Heroji su uglavnom oni za koje se nikada neće znati. Iako današnja djeca ne uče o tome tko je bio Rudolf Perešin, on se svrstao u društvo istinskih heroja.